Neumorna aktivnost vaše stranke u makedonskom parlamentu i u vladi Sjeverne Makedonije dokaz je predanosti koju ste pokazali u unapređenju liberalnih vrijednosti i progresivnog upravljanja u Makedoniji i u našoj regiji. Posvećenost vaše stranke liberalnim vrijednostima i regionalnoj suradnji uzor je ostalim strankama u našoj mreži. Da zaključim, veseli me da ste se danas okupili da ponovo potvrdite vašu predanost liberalno-demokratskim načelima i vrijednostima gospodarskih reformi, socijalne uključenosti, odgovorne vanjske politike, klimatskih promjena i održivosti okoliša, digitalne transformacije, obrazovanje i vladavine prava. Ova načela nisu samo temelj programa vaše stranke, već i pokretačka snaga Lipsenove vizije za jugoistočnu Europu i Europu u cjelini. Hvala vam, dragi prijatelji, na vašoj beskompromisnoj posvećenosti ovim idealima i što ste jedni od vodilja liberalizma u našoj regiji. Zajedno ćemo nastaviti oblikovati svjetliju i prosperitetniju budućnost za sve. Sekoj je važan ovdje i sega.